Sinu očevu koji je odozgor, koji s neba dolazi. Dolaziš odozgor s neba, učitelju sveti, zato si ti svevišnji, ti si iznad svih nas ljudi, iznad svih Božjih stvorenja, a ja sam zemaljski čovjek od praha sazdan, isti su elementi i atomi u meni iz ovoga svijeta u kojemu živim. U ovaj čas svojim te zemaljskim riječima molim, podari mi svoje božansko svjedočanstvo, jer ti si očevidac. Svjedočiš o onome što si vidio i čuo od vijeka, od oca. Utisni mi u srce te Božje riječi koje govoriš, tu velikodušnu, neomeđenu mjeru duha, da tvoje svjedočanstvo do u dubinu, bez pridržaja primim i tako stavim živi pečat na tvoju istinitost. Ti si vjeran, ti si pouzdan, na te se mogu posve osloniti. Daruj mi živu vjeru u tebe, Bože Sine, čuvaj me od nepokornosti i neposlušnosti prema tebi, jer ti mi daješ život, život koji traje i traje, svoj život, sebe. Štiti me od nevjere koja osljepljuje i stavlja mi Božju ljutnju na ramena. Sine očev, hvala ti što nam pokazuješ božansku ljubav u kojoj Otac sve u tvoje ruke predaje. Kod Pashe ti to dobro znaš, sve njegovo tvoje je.